Sisačko-moslavačka županija iz svojih proračunskih sredstava za ovu godinu kroz 10 poticajnih mjera u ukupnom iznosu od 12 milijuna i 225 tisuća kuna nastoji dati što je moguće veći doprinos za stvaranje što povoljnijeg okruženja za razvoj gospodarstva na ovom području. Posebno u fokusu provedbe tih poticajnih mjera su obrtnici s obzirom da spadaju u grupaciju najmanjih poduzetnika, samim time su i najosjetljiviji na još uvijek, dakle, postojeću gospodarsku krizu. Zbog te gospodarske krize, nažalost, i u proteklih godinu dana broj obrta se smanjio za 70. Nema dvojbe. Sisačko-moslavačka županija je prepoznala koji su njezini prioriteti, a to je razvoj gospodarstva, razvoj poljoprivrede, razvoj turizma. Definitivno i ovo što smo danas učinili, gdje ja ću ponovno to istaći, mi nismo dodijelili sredstva ovim vrijednim ljudima, obrtnicima, nego mi smo samo vratili dio sredstava koji su oni svojim vrijednim rukama odradili, zaslužili i u stvari dali su ta sredstva u županiju, odnosno u Republiku Hrvatsku. Ova županija zasigurno stoji na pravcu da obrtništvo, gospodarstvo mora biti u partnerskom odnosu sa županijom, odnosno obrnuto, obrtnici moraju biti u partnerskom odnosu sa županijom i to svakako želimo i u narednom razdoblju postići.